Dobar dan, ne inspektor Nikola ovdje i danas vam donosim Mazda CX-5. Vozilo u vrlo urednom stanju, od nekih specijalnih oštećenja možemo samo izdvojiti jednu manju ogrebotinu na prednjem braniku, te nešto sitnije na suvozačijim vratima koje ćemo kasnije prikazati. Inače, vozilo je u prvom laku, što ćemo kazati mjerenjem. Sve u urednom stanju. U vrlo urednom stanju, održavano isključivo u ovlaštenom servisu, te je trenutačno još uvijek u tvorničkom jamstvu. Imamo malu sitnicu ovdje koja je zatočkana. Te kako smo rekli, na svoj vraćajim vratima, klikamo koja točkica od parkinga i slično. Nismo očeli nikakve druge probleme, te smo isto tako vozilo pregledali uređajem za dijagnostiku. Nije bilo isto tako problema ni na struji, niti na mehanici. Što se tiče unutrašnjosti, vrlo, vrlo uredna, a vozilo je inače jako dobro opremljeno. Imamo tonirana stakla, aluminijske 19 cola felge na ljetnim gumama. Uz vozilo dolazi aluminijski set 17 cola sa zimskim gumama. Imamo prednja LED svjetla, prednje istražne parkirne senzore, svjetla za maglu, te stražnju parking kameru. Naravno, stražnja LED svjetla također. Stražna klupa, vrlo uredna. Vozilo je praktički novo, mislim priliči toj kilometraži svakako. A od opreme iznutra, prednji zadnji naslon za ruku. Prednja sjedala podesiva po visini, te grijena. Kožni upravljač trokraki, sa multifunkcionalni. Sa tempomatom, elektronski preklopavi retrovizori, ekran multimedije, automatska dvozonska klima, grijanje volana, te head-up display. Kao što smo rekli, sve je stvarno u jako urednom stanju. Radi uredno i u leru i tokom vožnje. Vozilo je danas dostupno preko Neostara, te naravno može se financirati i putem leasinga, a mi ovdje očekujemo na prodaju. Hvala vam i lijepi pozdrav.